Možemo. Evo me ispred nadležnih po pitanju prometa, to je Županija Splitsko-dalmatinska i donosi mi sad i službeni zahtjev nakon svih službenih upozorenja o prometu Sinju, prometu Makarska, Mateja Jujnovića, vas svojim karampalinama koje gore svakodnevno i neorganiziranog javnog prijevoza, a dopusnice nadležna je Županija Splitsko-dalmatinska daje i koncesiju za prijevoz učenika kao osnivači osnovnih i srednjih škola, dajem službeno zahtjev, službeno, za ukidanje dopusnica i koncesija da se raspiše natječaj, jer ovo što Mate Jujnović radi uz, znači, očito do sada potporu županije, nadležnih ministarstva i inspekcija, je pokušaj ubojstva i naravno da će ovo biti i državnom odvjetništvu za pokušaj ubojstva, a županija i država plaćaju prijevoz učenika i grad Sinj su financira ovaj dio roditelja. Samim tim štete su nanesene i na državni, i županijski, i lokalni proračun, a nadležnost je županiji. Javna infrastruktura je otuđena i Sinj je se sve pretvorila, osim ono što trebala biti, a to je kolodvor. I poduzeću, naravno, i državno odvjetništvo pitan, prije 15 godina se diga kaznenu prijavu, što se pozdjeli po tome da su, na primjer, kolodvor pretvorili u sve osim kolodvora, na primjer, u tehnički pregled ili u mjesecu. U kojem vremenu očekujete nekakav odgovor županije? Odmah i sad. Jutro su meni ljudi došli kao gradonačelnik grada Sinja. Ja nemam nadležnost. Ili neka zakonodavac prilazi nadležnost na gradove za međumjesne i međugradske linije, to je na županu, Bobanu i njegovim tijelima. Stiče škole, to je proces za školstvo, stiče prometa, to je proces za gospodarstvo. Sve je jasno, čisto jedan kroz jedan. Ako sad ne podnu ništa, da su oni korumpirani kriminalci koje imate i unoći. Ima, evo, imaš tere zamjenik. Daj njega, a? Dobro, okej. Liki, ja sam u 3 ure imali. Ujutro radili strekove na pije Sinjskoj, ja i opće opasnost. E, da je to bilo Sinj. To bi bio hit, hit. Sve su prijatelji. Prijatelji, on su me nastavili. Prijatelji. E, moga boja koji je zemljeno. Ja meni Sinj drag. Draga meni županija se ponaš. A Bogu hvala. Samo da vidim da gradu nemaju nadležnost. A ja primam te ljude, trus roditelje i što mogu plakati s njima. Da, veli kad sam drag. E, a pogledaj to mene voli. Mene je napravila Alkarsku. Pa papir sve imate, molim vas. Samo tako. Pa šticad u Alkarsku bi od vas napravili. Ne bi nego pobacit u Alkarsku, 2 put me primilo. A za ovakvu budalu glasim? Pa baš se mislim. Ajde, ljudi.